Marokanac Hamza brutalno napadne policajku u Zagrebu i ne ide u zatvor. Gdje su sada udruge za zaštitu prava žena? Gdje su feministkinje? Gdje su političke stranke? I zašto se još nitko nije oglasio? Nisu se oglasili možda zato što brutalni napad nad policajkom nije izveo neki vjernik koji ide u crkvu, ili hrvatski branitelj, ili netko tko sluša Thompsona. Tko štiti Hamzu i zašto? Hamza vuče za kosu policajku na dužnosti. Hamza udara glavom u zid policajku na dužnosti. Hamza još jednom udara i još jednom policajku na dužnosti. Hamza potom odlazi. Pa se Hamza vraća. Vraća se Hamza da dovrši svoj posao. Hrvatska policajka na dužnosti. A znate kako se Hamza branio? Rekao je, ja sam pošten, miran čovjek. Policajka je mene udarila pa sam poludio. Kaže Hamza, kada ne pijem i ništa ne konzumiram, nisam takav. I ljudi moji, to je bilo dovoljno da ne ide Hamza u zatvor. Znate li da je Hamza u Maroku završio 5 razreda osnovne škole? U Hrvatskoj Hamza ima prijavljen boravak, ali bez važećih dokumenata. Za Hamzom je bila raspisana međunarodna tjeralica. Hamza je nakon uhićenja odbijao suradnju s policijom i tužiteljstvom. I uz sve to Hamza nije za zatvor. Ako za ovo nema zatvora, što onda ima? Ma ljudi moji, lik je napao policajku, ženu, i on je sad na slobodi. Ne okreći glavu. Podijeli ovaj video za hrvatske žene i policajke.